znam se ja to davno. Ali mi vidio ono... Je bilo sudija tu danas i uopće realno. Ja sam i ovo Maksimović trener Haška Napretka na Lovću. Inače, koliko već dugo vremena? Pa već je takmičenje sa 3 godine od osnivanja i imamo fine uspjehe za ove 3 godine. Danas ste ovdje i na ovom turniru, je li to prva postava ekipe ili? Pa u suštini jeste, fali 2 igrača, ali bili su opravdano odsutni, tako da je i ovo dobar uspjeh. Inače, pobijedili ste, ali tako, od 6 ekipa, kakvi su rezultati bili? Pa što se tiče rezultata čitavog turnira, sada ćemo da reknemo. Veterani, prvo kolo, Dinamo 75, Prijedor, bilo je 2-0 za Prijedor. Druga utakmica, Haš Napredak, Dubrave, bilo je 2-0 za Hašku. Treća utakmica, Veterani, Ulović i Hrvatski Dragovoljac, Boće, bilo je 3-0 za Hrvatski Dragovoljac. Četvrta utakmica, Hašk, Vitanovići, bilo je 1-1 kod izvođenja 11-raca, pobjedili smo sa 3-1, to znači i tu je pobjeda. Peta utakmica bila je Dinamo 75 i Hrvatski Dragovoljac 2-0 za Dinamo 75. Šesta utakmica, Vitanovići 78 i Dubrave 1-0 za Vitanoviće. Znači konačna tabela u prvoj grupi je bila prvi Hašk, drugi Dragovoljac, treći Veterani Ulović. U drugoj grupi drugi je bilo Dinamo 70, prvi je bio Dinamo 75, drugi Hrvatski Dragovoljac i treći Veterani Ulovića. U polufinalu igrali su Hrvatski Dragovoljac Boće i NK Vitanovići. Rezultat je bio 3-1 za Vitanoviće. A u finalnoj utakmici, kao što ste vidjeli, domaćini Haš Napredak je pobjedio Dinamo 75 sa 3-0. Da, evo, vama želim još puno sreće, kako naravno na turnirima, tako i u prvenstvu. Svakako. Hvala lijepo, imamo također, zahvaljujem se na vašem dolasku. Niko Radošević, predsjednik, inače predsjednik sam ovog kluba. To je to. Danas ste ovdje ovo organizirali sa drugim ljudima, ali tako, je li bilo teško? Pa naravno, sve je teško kada je to komplicirano organizirati, velike su vrućine i uspjeli smo uglavnom organizirati to, uradili smo to uz pomoć tih naših par prijatelja odavde. Tako da uspjeli smo uglavnom organizirati, eto drago nam je pogotovo što je naš klub osvojio taj turnir, to je još malo nešto dodatno, tako da bilo je super. Rezultat u finalu 3-0, ili tako? Da. Znači ubjedljiva pobjeda. Pa ubjedljiva pobjeda, igrali smo sa protivnikom koji je prošlogodišnji pobjednik, tako da je to malo još bilo je rezultat, je utjecao, ne znam šta je utjecao rezultat, a inače Prijedor je jaka ekipa. Prošle godine su osvojili prvo mjesto, tako da nismo se ni nadali tog prvog mjesta. Inače, ove godine je 6 ekipa, koliko je bilo prošle? Svake godine bude po 6 ekipa, tako da je to tradicionalna turnija, svake godine bude po 6 ekipa i to je tradicionalno tako. Koliko ljudi dolazi odavdje, odnosno odakle su sve došli ljudi ovdje? Pa došli su ljudi, uglavnom što se tiče ljudi, gledalaca, došli su iz dijaspore, uglavnom i ljudi iz sela, ljudi iz komšiluka, iz tih sela okolni. Od tih 6 ekipa, naravno, bili su i ljudi koji bode svoje nogometaše, tako da je bilo i sa strane Vitanović i Prijedor, Dubrave, Boderiš, Boće, tako da je bilo i tih navijača. Može isto, da? Opa, da, ode!
pirog udeljuje šef odela za gospodarski razvitak, sport i kulturu Vlade Brčko Distrikta. Inače i Vlada Brčko Distrikta je sponsor, odnosno pokrovitelj ovog turnira, ove manifestacije. Kako ste evo pripomogli ovo? Pa ovo je druga godina od kad se u Loviću održava ovaj turnir. Mi vjerujemo da će to postati tradicionalni turnir i Vlada u skladu sa svojim mogućnostima pomaže ovaj i ovakve turnire na prostorima Brčko Distrikta, jer je to prigoda da se ljudi druže, da igraju nogome, da se bave sportom i da ovu tužnu svakodnevnicu ili tešku malo zaborave. Dobro, inače, ste vi kad igrali ovako nogomet u ono kad ste bili u mlađim godinama? U nekom ranijem vremenu je bilo tih turnira, istina, ne baš na ovako uređenim igralištima. To se radilo po njivama koje se uspio pokositi za takve prigode. Stative su bile drvene, ovako iz šume se donese dok pa se napravi. Od danas je to puno bolje, ali svejedno bilo je tada lijepo. Da, lijepo je što ima evo ljudi iz raznih krajeva ovdje, ajmo tako reći, Posavine. Pa evo, mislim da je i Lino također jedan od magneta koji privlači prije svega ljude iz Ulovića, ali također iz drugih naših sela, koji spoje taj svoj godišnji odmor zajedno sa proslavom Ilina i sa ovakvim sportskim događajima, i to je u svakom slučaju za pohvalu. Ja sam Miroslav Nikolić, kapitena na Kašk napretka u Lovći. Dobro, 3-0, što kažete na pobjedu u finalu? Je li bilo teško? Ne znam, možda je sigurno bilo teže boriti se sa protivnicima kada je bilo nekih 30 celzijevih stupnjeva. Sad već na kraju vidimo ubjedljiva pobjeda od 3-0. Pa evo, vidite sami, znači ugrijalo je danas, bilo je znači fair, sportski, korektno igra, znači bilo je, nije da je bilo lako, sve su ekipe tu podjednako, mi smo evo osvojili to prvo mjesto, nadam se da je zasluženo prvo mjesto. Je li to prva ekipa koja je igrala, odnosno prvi tim u Lovića? Ili? Da, uvijek ovo, znači mi imamo neki 15 igrača, standardni igrača, to su sve naši igrači, mada nisu svi, znači iz Lovića imamo malo ovaj igrača s drugih strana, ali šta je tu je. Znači pojačanja su naravno pripomogle tome da ste pobjedili. Pa tako nekako, znači dobili smo neki 2-3 igrača, nova, dobro. U prvenstvu još dovodite neka pojačanja ili za sljedeće prvenstvo? Ne, ovo znači što smo se danas pojačali, što ste vidjeli, to je ture, znači što imam, nećemo se više pojačavati jer nemamo ambicija, znači da idemo dalje, da budemo sredina, znači tablica, mi smo zadovoljni. Zemljo rabi bio, nive obrazio i žene ljubio, nive obrazio i žene ljubio. Boga oca večerom su zvali, svi su žene od njega čuvali. Srce moje iste snove sanja, neće ime daleko od panja. Srce moje iste snove sanja, neće ime daleko od panja.